Gospodine Lovro, vi ste kao agent u odjelu za razvoj novih tehnologija upozoravali na situaciju s Facebookom već ranije. Da, gledajte, već 2 godine kako sam ovdje i godinu dana što radim baš ovaj posao, ja sam odmah uvidio u opasnosti i mane toga što su htjeli napraviti sa Facebookom da takvo osiguranje nije moguće i da se trebamo držati kodeke toga. Zato sam i predložio da počnemo raditi sa mailovima koji imaju pouzdanu strukturu, pouzdani security koji se može koristiti u bilo kojim uvjetima, koji čak i u neverificiranim okolnostima ulogirati posla, tako dođe do toga. Ja sam svoje naravno brige proslijedio gore, ali evo, bilo to što je bilo i tako je. Ja sad tu ograđujem od situacije jer ja sam pokušao. Dakle, vi vjerujete da se tajanstveni počinitelj ne može probiti ponovno na mail? Ne, gledajte, takav haker to nije nešto što se dogodi svakodnevno, jer to je vrlo namjeran, to je vrlo očit čin koji jedno kada se dogodi forenzika kojom sam čak i se dotaknuo, mi smo odmah našli koje je on metode koristio i mi smo zakrpali sve te rupe. Dakle, to je jednom napravljeno i to se više neće pogoditi. To nije kao što sam rekao, kao Facebook, da je to neki sustav koji nisu u našoj kontroli. Dakle, ne li nešto što mi direktno gledamo iz toga. Ja ne vidim način kako bi to moglo dogoditi. Vi surađujete s odjelom za nadzor i sigurnost. Da li postoje nekakve bojazni s njihove strane oko maila? Da, ali gledajte, uloga nadzora i sigurnosti je da uvijek postoje bojazni, to je opet njihovog posla. Stoga mene osobno ne brine to ako oni kažu da postoje neke stvari koje njih brinu. Ja bih rekao da je sada sustav siguran i da ono na čemu sada radimo i principi koje danas koristimo su nesporni. Nekoliko kandidata sudjeluje u selekcijskom postupku za koji je zainteresiran vaš odjel. Da. Kako vam se čini njihov uspjeh do sad? Ne želim komentirati njihov direktan uspjeh, njihov uspjeh je još uvijek stvar koju pregledavamo interno, ali uspjeh samih kandidata koji su postignuti bilo kako ti mailovi, bilo ti Facebook je koristilo sve, gotovo bilo upitno. To su ipak predmeti te unutarnje diskusije koja se sada vrši, koja će odlučiti o tim kandidatima, stoga ako me razumijete, ja ne bih previše u detalje o njihovim sudbinama. Hvala vam puno. Molim.